Ono što je bolna točka mnogih mjesta središnje Bosne su nepresuđeni nalogodavci ili počinitelji za zločine nad civilima i zarobljeni vojnicima. Pred Haškim sudom nije rasvijetljen slučaj Buhine kuće. Zatim optužnica protiv generala Mehmeda Alagića je sadržavala ovaj zločin, ali Alagić preminuo i time se okončava kazneni postupak. Hrvatska strana odgovornim smatra odred specijalne policije Mupa er BiH, poznati kao Vikićevi specijalci, Crne labudove, Živiničke ose, 7. muslimansku i krajišku brigadu, kao i 323. brdsku brigadu. Sud BiH bi konačno 30 godina kasnije mogao donijeti neke presude. Već se zna ko šta, kako, samo još da se zvanično objavi ta i pročita presuda. Znači, došlo je do kraja i Buhine kuće i evo obnova postupka ponovo u Križančevom selu, jer ne možemo skontati ni shvatiti da može to jedan čovjek uraditi, znači iće i ta obnova, to će biti sve uredno, ponovo ide optužnica, mislim, ide ka presudi i Dusina i gospodin Patković i ima još ti dosta slučajeva da ne nabrajamo sad ovdje. Da bi presude bile dio normalizacije odnosa, potrebno je promijeniti odnosi i svakodnevnicu u današnje vrijeme prema pijetetu svakog naroda bez unutar političke upotrebe. Vrlo teško je nešto suvislo reći da 30 godina nakon ovakvog zločina nitko nije odgovarao, da jednostavno imamo situaciju koja se na današnji život jako reflektira. Imamo ovaj spomenik za koji udruga ne može dobiti građevinsku dozvolu da podsjeća na žrtve Buhinih kuća. Jednostavno moramo izraziti ogromno razočarenje i nadati se i očekivati da će tužiteljstvo napokon početi raditi svoj posao i da će ne kao u Križančevu selu pronaći pojedinca, već da će identificirati vertikalu i politički plan istrebljenja Hrvata iz Središnje Bosne, jedino nadat se, vjerovati i pritiskati pravosudni sustav da krene napokon raditi svoj posao. U veljači iste godine su oslobođene Buhine kuće i važni prometni pravci. 10 je boraca HVO-a poginulo, a više desetaka ih ranjeno. Bez međunarodne pomoći tek ovom intervencijom moglo se pristupiti identifikaciji žrtava. Krajnji cilj postrojbi armije bio je spojiti se sa snagama u Vranjskoj, udaljeno od Buhinih kuća manje od kilometar, i tako Lašvansku dolinu presjeći na dva dijela. Apsolutno bi se trebalo znati više, jer da nije bilo Hrvata i obrani u Srednjoj Bosni, ne bi bilo ni Washingtonskog sporazuma, ne bi kasnije bilo ni Daytonskog sporazuma, ali te dvije godine evo kao da ne postoje. Jednostavno se ne govori o njima, ne znam zašto. Otezanje primjera s Hrvatima koje je tih dana teklo na najvišoj političkoj i diplomatskoj razini je, kažu sugovornici, bio pokušaj da se Hrvate stavi u što lošiji strateški položaj, ali HVO je velikim naporima i ljudskim gubicima taj pokušaj spriječio te očuvao svoja ognjišta.